Znam da muzej nije prvo što će vam pasti na pamet kada se spomene Kakanj. Prije ćete u biti termoelektrana ili rudnik. Međutim, ako se nađete u Kaknju, vrijedi posjetiti muzej. Vidjet ćete različite segmente kakanjske prošlosti koji pokazuju da ovaj grad nije samo industrijsko mjesto. Kroz lijepu zbirku eksponata prošetat ćete od srednjovjekovnog Bobovca, Kraljeve Sutjeske do termoelektrane i rudnika. Ima tu i drugih zanimljivih predmeta koje ćete otkriti tokom posjeti. Svi eksponati su s područja Kaknja. Neke od njih muzeju su poklonili stanovnici ovog grada kako bi lokalna povijest ostala sačuvana. Osim nedjelje, muzej je otvoren svakim danom od 8 do 15.